I pozdrav ljudi, došli u novu epizodu Geometry Dash. Danas radimo Dea Realistic Cats, kao što vidite. Kao što možete da vjerujete ili vidite. Prešao sam Realistic i ispao sam glup. Njem se snimao gameplay, znači snimao se samo facecam, znači nije bilo ovako ekrana, znači ligacin. Ja sam se radio, rekao, evo ga pradlo, backcam, evo ga pradlo. Ja ušao, ništa, nije radio facecam, sam snimao, to je bezi, ali ima ponovno doramo realistik. Znači, 122 pokušaja, ima ponovno da uradimo, motherfucker, bitches, man, we got it done. Bravo, GG, oh my god, prvi pokušaj, oh my god, GG, ostao sam bez riječi. Nakon odmah minuti, znači odmah sam ga opet prešao, 123 pokušaja, oteo sam ovdje komentar easy peasy like, moram dobiti. Oh my god, prvi pokušaj, oh my god, ovo je nam uputio, oh my god. Tako je. I malo promjenu sam napravio, znači napravio sam account. Naprimjer sad sam prešao realistik i evo potiče sam account. Ok. I mogu da serviram levele, sve da pređem, vidite. Mogu se dopisivati, mogu prijatelj dodavati, imam već 3 prijatelja. Tako da, ako to živim na ovom videu, oh my bože, prvi pokušaj, oh my god. Ako to živim, ostavite like, šerajte ovaj video i moj kanal i mi se vidimo u sljedećoj epizodi i nemojte se zaboraviti da se pretplatite. Ćao! Pa pa!